Na današnjoj Županijskoj skupštini jednoglasno je prihvaćena informacija o sigurnosnom stanju u INA rafineriji nafte Rijeka. Od INA se traži da provede sve zakonom propisane sigurnosne mjere u cilju minimiziranja štetnih utjecaja na lokalno stanovništvo i okoliš. Mi želimo zapravo da imamo modernu INA, da INA zapošljava ljude, da prerađujemo derivate, a ne da derivati završavaju u moru. Županijska skupština traži od vlade da poduzme daljnje aktivnosti kako bi se osigurala druga faza modernizacije rafinerije na Urinju, te da resorno ministarstvo izvrši koordinirani nadzor nad postrojenjem, koje uključuje ispitivanje podzemlja i ostale neophodne radnje. Prihvaćen je i prijedlog izmjene i dopune županijskog proračuna za tekuću godinu. Gospodarstvo se oporavlja, zaposlenost raste, a samim time i prihod od poreza na dohodak. Proračun je porastao za gotovo 10%, s početnih 706 milijuna kuna na 781 milijun kuna. Za razliku od države, kod nas sve funkcionira i proračun raste. Izvorni prihodi ide u kapitalnu priču i podržavamo zapravo većinu naše orijentacije, znači dodatno ide u zdravstvo, u nova vozila, u nove gradnje, dodatno financiramo izgradnju škola. Bilo je riječi i o koncesijama na pomorskom dobru. Ovoga trenutka na području Primorsko-goranske županije ugovorene su 93 koncesije. Jedan dio se odnosi na gospodarenje plažama, zatim luke posebne namjene, marikulturu te brodogradilišta koja se vode kao luke posebne namjene. Prihodi od koncesija su na neki način ustaljeni iz godine u godinu i tu dobijamo negdje oko 10 milijuna kuna, a to je prihod sa pomorskog dobra. To je trećina prihoda s osnova državnih koncesija, trećina županijskih koncesija i još jedan iznos od oko 3 milijuna kuna koje dobijamo s osnova naknada koje plaćaju vlasnici brodica i jahti za korištenje pomorskog dobra. Tih 10 milijuna kuna uz dodatna sredstva iz proračuna ponovo se vraćaju u pomorsko dobro, zaključila je Milošević.